Poštovani čitatelj portala Javno Ba, utakmica Široki Brijeg Dinamo danas odigrana u Pecari, vjerojatno već znate, sigurno zapravo znate, završila je pobjedom Dinama 1-0. Dinamo je na ovaj način krenulo s pripremama za nastavak tekuće sezone. S nama u društvu Duje Čop. Duje, može kratko izjava vezana za današnju utakmicu, kako ste je doživio, vidio, kako ste zadovoljni i svojom igrom i igrom cijele momčad. Prvo bih htio reći da mi je bilo jako ugodno biti jedan dan u organizaciji, da smo se uvijek stvarno veselili, da smo se osjećali znači. I nadam se već da smo ovdje dobili. A što se tiče utakmice, to znači da smo igrali smo se već 40. Mislim da smo dobro radili na kraju. Isto što je ono, možda za ovaj dio nebitno, ali dobro što smo pobjedili tamo. I vi ste sami imali nekoliko prilika, par puta suzračima, dobro ono što kaže, dobro investirali. I Širok je imao nekoliko šanci, šteta možda što nije zbog cijelog atmosfere, ipak nekih 4-5 tisuća ljudi je bilo na utakmici, šteta što nije možda još koji gol bio. Je šteta što nismo i mi zabili još koji gol, nego smo sigurno prošlo vrijeme, a imamo još jedan puno šanse što je naš gol napravio i šteta što je bila kiša, sigurno mi bilo više ljudi i to je bilo sljedeće. Pa inače u ovom sad trenutku napadačka konkurencija s Dinamo uvijek ima kvalitetnih napadača, izuzetak nije ova današnja momčad. Jeste li zadovoljni svojom minutažom, evo proteklu jesen i svoja sadašnja pozicija? Pa je, ona Dinamo ima 20 i nešto igrači, ne znam točno koliko, koji svi mogu igrati za koliko 11. Svaki tjedan je borba, to će biti igranom sastavu, tako će biti i ovaj dana. Ja se borim za tu poziciju, igrao sam dobro. Sad onaj pri kraju ove polusezone i nadam se da će tako nastaviti. Dobro, evo, borba je što se napadačkih pozicija tiče, kad se već toga dotičemo i hrvatskoj reprezentaciji, vjeruješ da bi uz dobre nastupe u klupskom dresu ovo sad proljeće mogao izboriti u startu sada reprezentativica i otputovati sa reprezentacijom za Brazil na svjetskom prvenstvu? Pa izbornik Kovač je rekao da svako koji na putovnici ima šansu već u Brazil i ja se nadam da ja ću se boriti za to, ali ne opterećujem se puno time, želim dati šta više Dinamo, pa samo time će biti i reprezentacija. Dobro, evo što se tiče klupskih ambicija, pretpostavljam borba za dvostruku i šumu Dinamo, zanimaju i naslov prvaka i kup titula. Je normalno, jer nas svake godine zanimaju prvenstvo i prošle godine nismo uspjeli osvojiti kup, mislim da ćemo ovo godine uspjeti. I mi smo postavili cilj za drugu polusezonu da sve utakmice pobijedimo. Dobro, konkurencija u prvenstvu je, čini nam se, malo jača na prvenstvu, pa sezona, bar je podobna razlika, to sugerira, jer u jednu hajdu su bliže nego što su prijašnje sezona bivali. Mogu li oni istinski zabijetiti dio? A Dinamo sad ima 5 prednosti i posle ove zaostale utakmice će imati 8. I onda idemo u Rijeku. I mislim da Hajduk i Rijeka će se realno bolje zadovoljiti za 5 nama. Da, evo, vidjeli smo danas da Duje Čop ima i puno obožavateljica ovdje u Hercegovini, pa evo, da sve njih sigurno i zanima kakav je ljubavni status. A ljubavni status Duje Čopa da nema cugu ni ženu. Znači slobodan, slobodan šic. Dobro, Duje, hvala još jednom sve najbolje.